Xabi Alonso se službeno vratio trenerskom poslu. A već u prvoj utakmici protiv Western Sydney Wanderersa mogli smo dobiti prve naznake kako bi njegov Chelsea mogao izgledati tokom nove sezone. Tako da ako si navijač Chelsea ili ako pratiš nogomet, pretplati se na kanal i lajkaj ovaj video, bio bi ti zahvalan. Naravno riječ je tek o pripremnoj utakmici pa ne treba donositi konačne zaključke, ali određeni principi bili su vidljivi već od samog početka. Posebno je zanimljivo što u 64. minuti napravljen veliki broj izmjena što nam omogućuje da lakše razlikujemo stvari koje su bile uvjetovane igračima na terenu od onih koji očito predstavljaju Alonsove taktičke principe bez obzira na sastav. Ajmo krenuti od igre bez lopte. Tamo se odmah moglo primijetiti nekoliko zanimljivih detalja. Prije svega jasno je da će agresivan pressing biti jedan od glavnih temelja njegove igre i po meni je to nešto što stvarno volim vidjeti kad gledam nogomet, a to je da ekipa i kad nema loptu napada i radi pressing. Kad god je Sydney gradio napad iz vlastite trećine, bilo nakon goal outa ili tijekom otvorene igre, Chelsea je pokušao izvršiti snažan pritisak i natjerati protivnika na grešku što bliže njegovom golu. I većina ekipa koja igra takav način i takav stil nogometa zapravo jako dobro profitiraju ako to znaju odigrati kako treba. To pod Alonsom kao navijač Real Madrida i osoba koja nije htjela da ode iz kluba, čisto sumnjam da neće biti dobro. Dobro rekao, čisto sumnjam da neće biti dobro. A jesam valjda. Međutim, ako bi domaćin uspio izaći iz tog početnog presinga, Chelsea se vrlo brzo organizirao i povlačio u kompaktan blok 4-4-2. U toj fazi više nije bio cilj juriti protivnika po cijelom terenu, već zatvoriti prostor između linija i natjerati ga da igra prema bokovima ili unatrag. Najzanimljiviji dio ipak bio je način na koji je Chelsea pritiskao protivničku izgradnju napada, odnosno Western Sydney je većinu vremena izlazio u sustavu 4-2-3-1 i iako je povremeno jedan vezni igrač izlazio na poziciju desnog beka kako bi olakšao iznošenje lopte, za razliku od srednjeg bloka gdje su napadači uglavnom zatvarali dodavanja prema veznim igračima u visokom presingu, njihov je zadatak bio izravno napadati stopere. I to je između ostalog otvorilo jedan potencijalni problem. Kada bi oba Chelseava vezna igrača odmah pratila protivnički dvojac u sredini, prostor između linija ostajao bi slobodan za protivničku desetku. Ali Alonso je zato pronašao jako zanimljivo rješenje. Krilo na strani lopte izlazilo je očekivano prema beku, dok je krilo na suprotnoj strani ulazilo vrlo usko prema sredini i zatvaralo jednog od zadnjih veznih igrača. I time je Chelsea veznjak mogao ostati bliže protivničkoj desetki i spriječiti opasno primanje lopte između linija. Moram reći da to stvarno funkcioniralo jako dobro i bit će mi drago i jedva čekam vidjeti Chelsea kad krene sezona. I takav pristup je uglavnom funkcionirao, ali nije bio bez rizika. Budući da je udaljeno krilo ulazilo toliko usko, na suprotnoj strani ostajao je veliki slobodni prostor. Alonso je očito računao na to da će pritisak na igrača s loptom otežati precizno prebacivanje igre na drugu stranu. U većini slučajeva upravo se to i događalo jer je dodavanje bilo dovoljno sporo da se krilo stigne vratiti. Ipak nekoliko puta Western Sydney uspio je brzo promijeniti stranu igre što je ostavilo mogućnost situacija 1 na 1 protiv Chelseaevih bekova. Treba uzeti u obzir da kvaliteta protivnika nije bila na razini Premier lige, pa Chelsea u tim situacijama i nije bio ozbiljno kažnjen. Osim tih promjena strane, ovakav način branjenja zahtijevao je ogroman fizički angažman krila. Ona su tijekom cijele utakmice morala neprestano prelaziti iz uskih pozicija u sredini prema out liniji i ponovo natrag, što pokazuje koliko Alonso od svojih bočnih igrača traži disciplinu i intenzitet bez lopte, jer realno igrač koji igra na boku, ako radi puno bez lopte, on je odradio jako dobar posao. I vjerujem da Alonso igra na tu kartu. S loptom u nogama Chelsea je pokazao jednako zanimljive obrazce igre. Alonso je od prve minute insistirao na kratkoj izgradnji napada, gotovo u svakoj situaciji i bez obzira na pritisak protivnika. To je bilo posebno zanimljivo jer Western Sydney od početka agresivno napadao visoko, stvarajući probleme kakve su tijekom priprema već imali i Manchester United, a i Liverpool. U početnoj fazi izgradnje Chelsea je najčešće koristio jednog zadnjeg veznog igrača koji se spuštao između linija dok su preostala dvojica veznjaka zauzimala više pozicije. Western Sydney odgovorio je formacijom 4-4-2 pri čemu je jedan vezni izlazio na najdubljeg Chelseaevog veznjaka dok je drugi ostajao nešto niže. Na papiru je to često ostavilo prostor za brojčanu prednost Chelsea u sredini terena, ali problem nije bio u rasporedu igrača, nego kako da uopće dostave do njih loptu, jer
To je bio zapravo najveći problem. Čim bi lopta krenula od vratara ili stopera, Western Sydney bi agresivno zatvorio sve opcije i pokušao natjerati Chelsea na pogrešku. I zbog toga je jako bitno da imate jako dobrog vratara koji zna dobro odigrat nogom. Također i stoperi koji nisu samo fizički tamo nose starteve i lopte, nego da znaju odigrati. Upravo su oni morali kvalitetnim dodavanjima probijati prve linije presinga, jer vezni igrači često nisu imali dovoljno vremena okrenuti se prema naprijed nakon primanja lopte. Jedan mali propust u organizaciji protivničkog presinga bio je dovoljan da Chelsea odmah pronađe slobodnog igrača između linija. A najbolji primjer toga je bio taj prvi pogodak. Realno, jednostavno, školski i stvarno jako lijepo za vidjeti. Izgledalo je kao da je pressing Western Sydneya zapravo savršeno postavljen, ali jedan od njihovih igrača izašao je prema vrataru umjesto prema stoperu. Ta sitna pogreška pokrenula je lančanu reakciju, a krilo je moralo zatvarati stopera, bek je kasnio sa izlaskom, otvorio se prostor za dodavanje, a nakon toga obrambena linija izgubila je ravnotežu. Delap je svojom kretnjom odvukao jednog stopera, čim se otvorio prostor za završni pas kojeg je Chelsea odmah iskoristio. Alonso je tijekom utakmice pokušavao pronaći dodatna rješenja, pa je povremeno spuštao još jednog veznog igrača kako bi stvorio dvojicu igrača ispred obrane i time je želio natjerati protivnika na odluku. Ili će oba vezna igrača izaći visoko i ostaviti prostor između linija, ili će ostati oprezniji te Chelsea dopustiti lakše prvo dodavanje kroz sredinu. Nekoliko puta upravo je taj pressing Chelsea omogućio da napravi taj prvi pas i zapravo otključa vrata sljedeće uspješne akcije. Western Sydney se nakon toga prilagodio. Umjesto da brojčano zaostaje u prvoj liniji pressinga, jedan njihov vezni počeo agresivnije pratiti Chelseajevu desetku, dok su krila ulazila u sredinu kako bi zatvorila dodavanja prema zadnjim veznim igračima. Kad bi lopta došla prema boku, onda bi ponovo izlazili i radili pressing na bekove. Sve to zajedno sa tim lošim izdanjem travnjaka i Alonsovom inzistiranju na kratkoj izgradnji napada dovelo je do nekoliko vrlo opasnih situacija pred Chelseaovim golom. Posebno tijekom prvog poluvremena. No nakon brojnih izmjena u nastavku utakmice situacija se značajno promijenila. Na teren su ušli kvalitetniji tehnički igrači i stoperi su sigurnije igrali pod pritiskom, veznjaci poput Cole Palmera mnogo su bolje primali loptu okrenuti prema protivničkom golu. Zbog toga je isti pressing Western Sydneya postao znatno manje učinkovit, a Chelsea je sve češće uspjevao pronaći slobodne igrače između linija i razvijati napade na način kako to Alonso želi. Osim same izgradnje napada moglo se primijeniti još nekoliko zanimljivih principa. Alonso je uglavnom ostajao pri sustavu sa jednim zadnjim veznim, dok su preostala dvojica imala mnogo slobodnije uloge i često ulazili između protivničkih linija. To bi u budućnosti moglo značiti da će igrači poput Cole Palmera i Morgana Rodgersa imati još veću kreativnu slobodu u završnoj trećini i ja mislim da će to funkcionirati zapravo jako dobro. Vrlo zanimljivo bilo je korištenje bekova. U prvom poluvremenu desni bek često je ulazio u sredinu i stvarao dodatnog igrača u izgradnji napada, dok su se lijevi bek i lijevo krilo međusobno rotirali uz out liniju. Nakon odmora situacija se gotovo potpuno okrenula, lijevi bek počeo je ulaziti prema sredini, dok je desni dobio veću slobodu za napadanje prostora uz liniju. Bez obzira na te promjene, završna struktura momčadi ostala je stvarno slična. S krilima koji su konstantno širile teren i otvarala prostor veznim igračima između linija. A najveće pitanje za nastavak priprema je kako će Alonso uklopiti igrače koji još nisu bili potpuno spremni ili jednostavno nisu nastupili. Posebno će biti zanimljivo vidjeti hoće li Reece James preuzeti ulogu beka koji ulazi u sredinu, te hoće li Chelsea u budućnosti češće graditi napad u takozvanoj box strukturi sa Palmerom i Rodgersom u višim kreativnim pozicijama. Iako je, kažem, riječ o prvoj pripremnoj utakmici, već su se sada mogli prepoznati određeni obrasci koje će Alonso primjenjivati u Chelsea. Ostaje za vidjeti koliko će od toga zadržati kada sezona službeno počne i kada na teren izađe najjači mogući sastav Chelsea.